na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, današnju emisiju posvećujemo projektu koji se provodi u Dječjem vrtiću Požega. Projekt se zove Zazujmo jedni za druge. Nedavno smo obilježili i završetak prve faze projekta, a inicijator projekta je zapravo i dragi sugovornik u našoj emisiji, a on je Vladimir Petošić. Znači, natječaj kad smo prvi puta pročitali, smo pročitali na stranicama INE. INA, HEP i DM godinama financiraju zelene ideje i išli smo na INI natječaj sa sličnim projektom kao što smo od DM-a dobili. INA nas je odabrala, isto imali su 280 prijavljenih projekata. Naš je bio u pripetavanju na Facebook stranici gdje su prijatelji INE glasali za tri vrtića, bio je Orijovac, mi vrtić Požega i Solin, i tamo smo preglasani od strane Orijovca za nekakvih 100 i nešto glasova. Poslije toga smo vidjeli da DM ima sličan natječaj, prilagodili smo taj naš projekat DM-ovom natječaju, aplicirali i oni su imali 299 zaprimljenih u roku, jedan je došao naknadno, znači 300 projekata je bilo prijavljeno, odabrali su 17 koje će financirati i naš je među tih 17 ušao. Evo, što konkretno ovaj projekt obuhvaća, odnosno što ste stvorili zahvaljujući ovom projektu? Zahvaljujući ovom projektu smo dobili priliku da djeci napravimo hotele za kukce gdje će se u proljeće nastaniti solitarne pčele koje u klimatskim promjenama vrše oprašivanje bilja više nego pčele medarice jer lete već na temperaturama od 6 stupnjeva. I ono što je bitno, one ne bodu, tako da će djeca iz blizine moći promatrati što pčele rade, kako pčele rade. I životni ciklus te pčele je 2,5 mjeseca je kao pčela. Jedina njezina uloga je da donese dovoljno polena i nektara za sljedeću generaciju i gnjezdi se u rupama, trskama barskima i u komorama od 1,5 cm donosi polen. Zatim snese jaje. I to jaje se razbija u ličinku. Ličinka se zakukulji negdje u 8. 9. mjesecu i na proljeće izleti pčela. Zašto zazujmo? Zato što kad pčele izlaze van, moraju probiti barijeru od blata i onda doslovce u proljeće kad sjedite pored tih hotela za kukce, čujete bzzz i ona izađe van. Sam izlazak te pčele kao rođenje nekoga i za 2,5 mjeseca nažalost on umire, a to je taj životni ciklus koji djeci želimo prikazati da su te pčele sretne i zadovoljne što su stvorile novu generaciju. Osim hotela, dakle, za kukce, odnosno pčele, ovdje smo imali prilike vidjeti i recimo to povišene gredice, odnosno modularne gredice. Povišene ili modularne gredice smo napravili na kotačima. Koristili smo parenu bukvu i sve materijale koje koristimo su u stvari materijali koji bi završili u ogrevu. Jer u drvnoj industriji veliki dio propiljenih dasaka ne završi u namještaju zbog razno raznih deformacija. Ali ta daska ima svoju vrijednost i mi smo uspjeli nabaviti određenu količinu drveta po cijeni znatno povoljnijoj nego da smo kupovali ohoblano drvo i ne znam šta. Sami smo ga obradili i ono što je bitno, djeca cijelo vrijeme učestvuju u izgradnji tih i hotela i gredica svojim oslikavanjem. Znači, kako šta dovedem do toga da je ohoblano i pripremljeno za bojanje, dovezem u vrtić, djeca oslikaju, ocrtaju onako kako oni vide kukce, povrće ili već koja tema je. Potom ide na lakiranje sa lakom za čamce da može biti vani i trajat će 10 godina sigurno. Ono što mi imamo na našim gredicama, to su dvije bočne stranice koje su rađene iz tako plastike, gdje će se vidjeti u tim gredicama dva sloja imamo. Jedan sloj je lišće doveženo iz šume koje praktički se već pretvara u humus. Na to ide ovaj humusna zemlja gore i u redovima koji će se saditi različitog povrća, djeca će spoznati da uistinu prvo raste korijen, a tek gore se pojavljuje zelena biljka.
Kroz te gredice, gredice su 2 metra dužine, nekakvih 80 cm širine, ćemo cijelo vrijeme mijenjati kulture ovisno o dobu koje je. Danas ćemo recimo staviti ovaj luk iz lučica, kao mladi luk. Stavit ćemo sjemenke luka koje smo dobili iz luka, tako da djeca vide da može rasti luk iz lučice i sjemena. Stavit ćemo rotkvice, stavit ćemo salatu i to ćemo, nadamo se, još konzumirati prije kasnih mrazeva, jer gredice su na kotačima i možemo ih voziti pod nastrešnice da nam mraz ne uništi to što sadimo. Evo, u gredicama se nalaze i gliste, tako da djeca mogu vidjeti kako dobiti onu pravu rahlu zemlju. Da, ta gredica, osim što je na kotačima, ona ima sva svojstva kao i bilo koja druga gredica koja je postavljena na zemlju, osim što u ovu neće moći ulaziti puževi, nećemo imati štetnika u njoj, tako da ćemo dobiti zdraviji proizvod, a gliste će činiti svoje i kad god dođu do stakla, kad budu jele to lišće, djeca će vidjeti koliko su gliste bitne i da gliste žive u zdravom tlu. Evo, djeca to sve i oslikavaju, dakle sve te procese što vide od hotela za kukce do povišene gredice, osim što će sudjelovati, znači aktivno to saditi, promatrati, nastojeće to sve nekako prenositi i na papir. Ideja je da djeca crtaju šta su radila, onako kako oni to vide i kako znaju i kako umiju. Ravnateljica će vidjeti sa odgojiteljima da li će to biti na tjednoj ili dvotjednoj razini, da se crta od trenutka kada smo biljku stavili, te gredice posadili, njezin razvoj da se prati. Zbog tih staklenih stranica moće vidjeti kako korijen raste, pa će dobiti dojam veličine biljke koliko treba ići i pod zemlju i nad zemlju i imat će svoju mapu koju će na kraju godine moći postaviti kao izložbu, a istovremeno kad oni budu crtali, odgojitelji će to i slikati, tako da će se moći napraviti jedna retrospektiva tog njihovog rada na kraju akademske godine vrtića, kao izložba. Evo, vrtić ima veliki prostor, veliko je tu igralište. Ono što smo čuli da smo ovako neformalno pričali, cilj vam je da nekako zazelenite ovu cijelu površinu, ali ne u smislu imamo travnjake, ukrasno bilje, već zapravo da sadite uz ogradu i bobičasto voće, da nastrešnice u konačnici budu prekrivene grožđem, dakle da djeca imaju voće i povrće na dohvat ruke, ali ono pravo voće i povrće, znači koje nije tretirano, koje raste prirodno i gdje mogu se igrati i u svakom trenutku nešto gricnuti. To vam je kao sa jagodama. Najčešći alergen voćni su jagode. Ali ne zato što su one same po sebi alergen, nego zato što jagode koje dolaze iz konzumnog uzgoja se prskaju i tretiraju svim i svačim da bi bile onake lijepe, crvene, krupne, velike. I onda isto to dijete koje dobije alergiju od tih jagoda ode kod dide ili bake negdje u vrt, i dok vi primijetite, on se najede jagoda i onda strepite kako će dobiti ponovno alergiju, ono mu ne bude ništa. Ne bude mu ništa upravo zbog konzervansa i pesticida kojima je štićeno to voće. Ideja je da uistinu posadimo i kupine i maline i ribizle i gođi bobice i aronije, znači sve ono što raste kod nas, a ne traži nekakve prskanja, ćemo posaditi uz ograde. Posebno ovdje u Rudinskoj ulici gdje je ovaj nesretni potok sredinom dvorišta i kroz ogradu se vidi taj betonski dio, njega želimo skloniti, nećemo uzeti prostor djeci za igru, a oni kad god budu izlazili van, obzirom da ribizli počinju zoriti već polovicom 5. mjeseca, moće do kasno u jesen pa čak i zimi gođi bobice jesti u svježem stanju sa tih grmova. Ostatak koji ostane, a kroz par godina će se pojaviti da neće moći sve pojesti, ili ćemo brati i zamrzavati, ili ćemo ga sa djecom zajedno prerađivati u džemove na bazi meda i zrelog voća, pa ćemo opet dobiti jedan lijepi proizvod koji će vrlo rado, vjerujem, jesti u poručku koji im se služi u vrtiću. Evo, vi nastojite ovdje educirati naše mališane tako da kad god imate nekako predavanje, vi mi ponudite da degustiraju voće i povrće na jedan poseban način, gdje, ne znam, na voće stavite domaće pekmeze, marmelade i to, i onda smo shvatili zapravo da djeca to bez ustručavanja vole jesti, samo im trebamo ponuditi. Da, imali smo jedan mali pokus kako sam godinama u ekološkoj poljoprivredi i proizvodnji i nuđenju tih proizvoda na različitim predavanjima.
Davno sam se uvjerio da jedemo prvo očima, onda okusom. I imali smo u jednoj posudi bijelo ljubičasto i crno grožđe i crvene šeri rajčice koje veličinom su odgovarale bobama grožđa. Kad sam obilazio djecu od jednog do drugog i kad sam im ponudio, većina njih je uzela šeri rajčicu i rekli su da je grožđe jako fino. Dok nisam došao do jedne koja je rekla, jel mogu ja uzeti još koju, i pojela je tri i rekla, baš su vam fine ove rajčice, jel i moja baka ih ima u vrtu. Znači, u svakoj skupini djeca, ja trenutno radimo sa djecom u dobnoj skupini 5-6 godina, sve znaju, samo morate na dobar način postaviti pitanje, dobit ćete odgovor, 15 minuta mogu biti skoncentrirani i zaslužuju da ih se nagrade onda sa nekakvim poslasticama. Te poslastice su, kao što sam rekao, pekmez koji se radi sa medom i sezonsko voće koje ide, se raspolovi, košica se izvadi, malo pekmeza se stavi i jako im bude fino i voće i pekmez. Još samo jedna tema, radilo se i na prezentaciji sadnje zapravo, gdje ste pokušali kroz dvije rupe, da tako kažemo, objasniti pravilan način sadnje i ono u čemu većina, pretpostavljam, griješi. Kada kupite sadnicu, sadnica ima nekakav svoj korijen koji ste dobili zajedno s njom. Ako je to voćka, nekakva trešnja, jabuka, kruška, onda morate znati da je njoj dio korijena prilikom vađenja odrezan. Da bi ona, da je izvađena cijela, imala korijen dužine možda i 70-80 cm. Kad kopamo rupu, najveća pogreška je mala rupa. I vi smjestite u malu rupu i uslijed vremenskih uvjeta, a vidimo kako suše nas pogađaju već godinama ljeti, vam dolazi do odvajanja ruba rupe. Na tom odvajanju ruba rupe, ta biljka ne može korijen pružiti u sljedeći dio tla i dolazi do sušenja biljaka. One se naprosto ponašaju kao da ste ju stavili u lonac. Znači, bitno je iskopati dovoljno veliku rupu, zvratiti zemlju nazad, i to izgleda sizifovski posao, ali iskopate jedan kubik zemlje, vratite ga nazad i onda iskopate rupu od 20 cm i stavite biljku njoj. Ali ste vi njoj pripremili tlo u kojem će ona razviti korijen i dobro se ukorijeniti i nećete imati problema sa sušenjem. Strašno bitno je da se sadnja voćaka radi u jesenskom periodu. Znači, svi rasadnici vam počnu vaditi voćke poslije sisveta, obično poslije prvog mraza kad padne list. Zemlja je još dovoljno topla i taj korijen koji tad uđe u zemlju, on već razvija svoje nove korijenčiće s kojima se ukorjenjuje. I u proljeće vegetacija godinama već praktički kreće u drugom mjesecu, a ako idete u proljetnu sadnju u trećem mjesecu, onda je daleko kasnite za vegetacijom i ta biljka se cijelo ljeto pati i najčešće je osuđena da se osuši. Zato želimo educirati ljude o toj sadnji, a ideja je 30 stabala će se posaditi visokog drveća naših voćnih kultura, starih sorti krušaka, jabuka, trešanja, višanja, šljiva i bobičastog voća 20, ali to je sam početak ove godine, sadit ćemo ih svake godine. Ideja je da roditelji sa svojom djecom dođu, skopaju barem jednu rupu i posade voćku. Evo, svaka čast. Dakle, edukacija od malih nogu, plodno tlo za ovaj projekt je naravno naš dječji vrtić Požega. Projekt je tek započeo, razvijat će se, evo, nema granice. Pa nema granice, razvijat ćemo ga, moram napomenuti da je ovih dana postavljeni kamen temeljac za centar kompetencija na poljoprivrednoj školi. Da bi vi dobili učenike u poljoprivrednu školu, morate ih zainteresirati od malih nogu za nekakav poljoprivredni smjer, za nekakav uzgoj, i mislim da je najbolje vrijeme da krenemo iz vrtića pa kroz osnovnu školu, i na taj način mislim da možemo očekivati da će netko onda stvarno danas sutra biti nekakav agronom koji će doprinijeti razvoju ovog kraja. Hvala puno. Molim. Na školskom hodniku. Došli smo do kraja naše današnje emisije koju možete preslušati putem našeg YouTube kanala Laganini FM Požega. Emisiju uredila Danijela Oroz, a posvetili smo ju u projektu Zazujmo jedni za druge koji nam se provodi u dječjem vrtiću Požega. Gost emisije bio inicijator projekta Vladimir Petošić, a evo do realizacije projekta je došlo zato što je dječji vrtić Požega s tim projektom prošao na DM-ovom natječaju koji se zove Zajedno za zelene ideje. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo stanje na Laganini FM-u.
Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.